Čuli ste sve ono što je najbitnije. Kad govorim o sustavu unutarnjih poslova, dakle nekih 26 i nešto više tisuća zaposlenika, činjenica je, i to je ono što je bitno, da svima plaće rastu. Čuli ste otprilike da se radi od nekih 35% povećanja od ožujka do prosinca prošle godine i sad je tu negdje od 12,5, 13,5, kako gdje, posto sa ovim najnovim izmjenama zakona. Ono što je bitno, to je da smo napravili jedan puno transparentni sustav i kad je u pitanju ocjenjivanje, kad su u pitanju koeficijenti, kad je u pitanju nagrađivanje, mislim da nema vlade koja o ovome nije govorila, ali ovo je prva vlada koja je ovo napravila. I napravila je na način da, a mogli ste čuti iz prethodnih govora, odnosno izjava predstavnika sindikata, mi smo ovdje partneri. Dakle, nisu ovo nikakve dvije strane u smislu da netko nešto ne želi. Svima nam je interes isti, a to je da državni službenici dobiju veće plaće, da njihov posao bude adekvatno vrednovan, da podignemo, ako hoćete, i atraktivnost državne službe, pogotovo ovih službi gdje je puno ljudi sa srednjom stručnom spremom i tu smo napravili zapravo i najveće iskorake i oni nisu od jučer.